nakon što se s informacijom da će Andrej Plenković napraviti širu rekonstrukcije vlade i javnosti obratio Milorad Pupovac, kao jedan od najčvršćih oslonaca HDZ-a, te s ostalim manjincima strateški najveći partner, uslijedila je brza reakcija Plenkovićeva, stranačkog zamjenika i potpredsjednika Sabora Milijana Brkića. Svojim je nacionalističko-šovinističkim napadom ne samo na Pupovca, već i na sve hrvatske nacionalne manjine, Brkić razotkrio stav velikog dijela HDZ-a bez kojeg Plenković ne može opstati ni na mjestu predsjednika stranke, a onda naravno ni na mjestu premijera. Brkić je otkrio da su se u HDZ-u dogovorili za igrokaz dobrog i lošeg policajca. Ono što u ime stranke ne smije glasno izreći Plenković izgovara Brkić, bez naravno posljedica. U civiliziranim demokratskim državama zbog ovakvih se stavova leti ako ne iz politike, a ono s čelnih državnih funkcija. Što je to Brkić kazao? Eto poslušajte sažetak. Pupovac je podržavao sve hrvatske vlade do sada, pa tako i onu bivšu u kojoj je Hasanbegović bio ministar. Pupovac i nacionalne manjine neće određivati sastav hrvatske Vlade. Ovo je Hrvatska država. U Hrvatskoj državi uz nacionalne manjine koje imaju i zajamčena ustavna prava odlučuju Hrvatice i Hrvati. Ovo je naša, a ne tuđa zemlja. I zamislite kako bi to bilo kad bih ja odavde govorio kako će gospodin Vučić u Srbiji rekonstruirati srpsku vladu. Tko sam ja i odakle meni pravo za takvo nešto. Ovakvu Brkićevu netrpeljivost manjkanje takta te političku nepismenost ne slušamo prvi put. Napadao je on manjine i pupovca i prije, ali ne zbog njihove politike, već zbog toga što nisu Hrvatice i Hrvati. Analizirajmo Brkićevu zbrku. Kad se već poziva na Ustav, Brkić je trebao znati što u njemu piše. Upravo su zbog političara poput Brkića manjinama Ustavom zajamčena prava, a jedno od tih prava je da kao u parlamentu ravnopravni članovi određuju, nađu li se u većinskoj koaliciji, sastav hrvatske vlade. U hrvatskoj državi odlučuje gospodine Brkiću hrvatski građani, a ne samo hrvatice i hrvati. O svemu, naravno, razmjerno svoje snazi u ovome slučaju izraženoj u saborskim mandatima. Brkić bi srpske manjinske glasove i za Zdravka Marića, i za Gordana Jandrokovića, i za eventualno nova četiri ministra, ali da Pupovac, Radin, Horvat, Kajtazi i ostali manjinci budu kuš. I da ništa ne traže. Da pognute glave slušaju Brkića, velikog Hrvata, koji je, ajmo biti do kraja otvoreni, došao u Hrvatsku iz druge republike, a danas druge države, iz Ljubušku. A Pupovac je u Hrvatskoj u Donjem Ceranju, kraj Benkovca, rođen i hrvatski je jezikoslovac, jedan od najboljih hrvatskih govornika na hrvatskoj političkoj sceni i to na hrvatskom jeziku. Da, točno, ovo je naša zemlja, zemlja svih građana, zemlja i Pupovca i Brkića, bez obzira što je rođen u nekoj drugoj zemlji. Koliko je nacionalna zasljepljenost napravila zbrke u Brkićovoj glavi, svjedoči njegova za njegovu publiku, naravno, lukava opaska. Zamislite kako bi to bilo kad bih ja odavde govorio kako će gospodin Vučić u Srbiji rekonstruirati srpsku vladu. Tko sam ja i odakle meni pravo za takvo što? Točno, Brkić nema pravo odavde iz Zagreba, iz Hrvatske Vučiću govoriti tko će biti u njegovoj vladi. Ali da je Brkić umjesto u Zagreb otišao 70. u Beograd, imao bi to pravo ali ga naravno Vučić agresor na Hrvatsku ne bi slušao. Dakle, Pupovac i kao hrvatski građan i kao političar, bez obzira na nacionalnost, bez obzira na stranku, ima pravo odlučivati tko će biti u Hrvatskoj, pa i HDZ-ovoj, Plenkovićevoj vladi. Uostalo, zašto Brkić nije Pupovcu te riječi uputio, Okaz je bilo glasanje o Mariću i Jandrokoviću, Pupovac je glasom za Marića i glasom za Jandrokovića već odlučio kako će izgledati hrvatska Vlada. Ona će biti još neko vrijeme hadezeova Vlada manjinaca, Vlada patuljasti stranaka, velikih apetita te Vlada malih i velikih trgovaca. Istup Milijana Brkića protiv nacionalnih manjina vraća Hrvatsku ne u 90. već u 30. prošloga stoljeća. A kako su na ovaj Brkićev ispad reagirali manjinci, recimo Pupovac? Odabrali su šutnju. Uskoro će se pokazati je li to interesna šutnja. I na kraju jedna malo, mala i nimalo zlobna replika. RTL je i prije pretprošlih i prije prošlih izbora angažirao poznatu vidovnjakinju Veru Čudinu da predvidi što će se nakon izbora dogoditi i koliko će te vlasti potrajati i po ne znam koji put, gospođa Čudina je bila u svojim predviđanjima točna. Ali moram ponoviti, oboje smo predvidjeli točno. Gospođa Čudina na temelju zavidnih moći i vještina, a ja tek na temelju zdrave logike i malo novinarskog te političkog iskustva.